Dobar dan i dobro mi došli u 4. epizodu podcasta Ljudi koji čine razliku. Vjerujem da već znate da je to podcast koji producira udruga Muza, udruga koja se bavi popularizacijom znanosti. Danas ćemo razgovarati o kognitivnoj znanosti. To je inače jedna od najsloženijih i najbrže rastućih znanstvenih disciplina, a temeljni joj je cilj, temeljna joj je ideja istražiti i opisati neistraženo, a to je složenost ljudskog mozga, ljudskog uma. Programi kognitivne znanosti inače izvode se na više od 60 sveučilišta širom svijeta, a jedno od tih sveučilišta je i naše sveučilište u Zagrebu. Na našem sveučilištu u Zagrebu osnovan je utemeljen je studij Primijenjena kognitivna znanost koji je nastao u sinergiji društveno-humanističkih i tehničkih znanosti, budući da ga zajedno izvode Filozofski fakultet sveučilišta u Zagrebu i Fakultet elektrotehnike i računarstva. Sad, o toj kognitivnoj znanosti, o tome o čemu se tu uopće radi, o tome na koji način će ona pridonijeti budućnosti u kojemu će taj odnos između čovjeka i umjetne inteligencije ili tehnologije raznih vrsta koje sad ne možemo ni zamisliti biti još čvršći nego što je danas, govorit će vam osnivačica i suvoditeljica studija Primijenjene kognitivne znanosti i voditeljica Centra za kognitivnu znanost na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, profesorica doktorica znanosti Renata Geld. Profesorica Geld, dobar dan i dobro mi došli. Hvala, dobro mi našli. Malo sam se zalaufala dok ste ovo pročitala što je kognitivna znanost, o čemu ćemo nas dvije razgovarati. Uvod je velik. Da. Pa ja bi na početku onako baš malo, možda malo onako žuto i senzacionalistički vas pitala. Dakle, budući da se u kognitivnoj znanosti, koliko sam pročitala, radi dakle s jedne strane o istraživanju ljudskog uma, a s druge strane o nekakvom spajanju tog našeg uma, neistraženog uma, sa novim tehnologijama, jel se može reći da zapravo kognitivna znanost teži tome da stvori nekog kiborga u kojemu će se spojiti ljudski um i neka tehnologija koju sad ne možemo ni zamisliti? Pitanje je dobro, svakako i jako relevantno, ja bih rekla. Međutim, ne bih rekla da je kognitivni znanstvima to cilj. Međutim, sve ono što rade može voditi do nečega što bismo nazvali pravom umjetnom inteligencijom. Puno znanstvenika koji su kognitivni znanstvenici surađuju sa robotičarima. Znači, u svakom slučaju kognitivnu znanost jako zanima zanima i ljudska kognicija i kako zapravo koristiti tu ljudsku kogniciju da bude inspiracija za umjetne sustave. Tako da u svakom slučaju kognitivnu znanost zanimaju takve stvari. Međutim, čini mi se da kognitivnu znanost ponajviše zanima kako čovjek rezonira, kako spoznaje i kako će u budućnosti zapravo, kakav će suživot imati sa tehnologijom. I to je ono što mi se čini da je danas najvažnije u kognitivnoj znanosti. Da, to je ono što zapravo nemamo pojma. Kad razmišljamo o tehnološkoj budućnosti, mi laici, možda i vi znanstvenici, zapravo to uopće ne možemo zamisliti. Jako je teško predvidjeti to. Znate, ti futurolozi koji predviđaju i koji rade, imate čak i kolegi koji se zove futurologija na jednom odsjeku za kognitivnu znanost u SAD-u, oni zaista moraju puno predviđati. Moji studenti jako puno predviđaju. Sastavni dio njihovog programa je da puno predviđaju. Znači da se bave tom nekom vrstom futurologije. Znači, pretpostavljanje nekih problema i onda rješavanje tih problema je nešto što oni zaista trebaju raditi. Tako da ovaj skok koji se sada nedavno, rekli bismo, zadnje par godina dogodio, to znači nije korak, to je jedan veliki skok koji nas je malo zatekao, nespremnima, iako smo mi anticipirali puno stvari kad smo ovaj program radili, zato smo ga napravili ovako kakav jest. Međutim, zapravo jako teško predvidjeti kuda će otići, kako ćemo se mi s time nositi i tako dalje. Ostala bih još nakratko na toj temi ljudskog uma. Kažu, naišla sam, ta rečenica mi se jako dopala, da je ljudski um zapravo dio božanskog u čovjeku. Da je to toliko neistraženo područje da možemo reći da je misterij i da je to jedini misterij s kojim će se svako ljudsko biće jedno susresti, jer je to nešto što je dio nas. Što mi zapravo danas u 2025. godini, znači nakon toliko stoljeća i stoljeća i stoljeća iza nas, što mi zapravo znamo o tom našem umu? Koliko je uopće on istražen i može li se istražiti? Opet jako dobro pitanje. Pa ovako, mi zapravo ne znamo puno o ljudskom umu. I vi ste apsolutno u pravu sa tim pitanjem. Naime, ovako, znači mi imamo naš mozak
koji je neki hardware, ajmo uzeti metaforiku tehnološku, jel? I onda imamo taj naš koji je software u najinstančanijem smislu te riječi. Mi znamo čak i o hardwareu jako malo. Znači mi naravno znamo puno, jel? Odnosno napredovali smo puno, međutim i naš mozak je još velika enigma nama. I sad zamislite sve ono što nastaje u ljudskom biću, što je produkt mozga, čak je pitanje da li samo mozga, jel? To je jel? Znači sve ono što mi jesmo, naša svijest, naše misli, naše emocije, kako se one stvaraju, to je sve dio ljudskog uma. Njime se bave mnogi. Lingvisti se bave ljudskim umom, jel? Na primjer grana kojom se ja bavim, kognitivna lingvistika, filozofi se bave umom, antropolozi se bave umom, psiholozi se bave umom, jel? Iako naravno oni jesu ta hard znanost, tako se pokušavaju uvijek predstaviti, da njih više zanima mozak, međutim njih zanima i jel? U svakom slučaju. Tako da um je definitivno neistražen i vrijedi ga istraživati i zato i kognitivna znanost koja zapravo sebe predstavlja kao znanost koja iz više perspektiva se bavi ljudskim umom. Baš sam vas htjela pitati da nam sad kažete konačno što je to kognitivna znanost, pa sad ste nam rekli, ali nabrojali ste malo prije niz znanstvenih disciplina, psihologija, filozofija, antropologija i tako dalje. Zapravo su sve te znanstvene discipline, sva ta područja su dio kognitivne znanosti. Znači, vidjela sam da ih je 6 uz lingvistiku koju ste spomenuli, koja je vaša specijalizacija, pa psihologija, antropologija, neuroznanost, filozofija i na kraju umjetna inteligencija, odnosno računarstvo. Kako se sve te znanstvene discipline, koje su zapravo raznorodne, svaka je u nekom segmentu specifična, kako se one objedinjuju i kakvu one to sinergiju daju unutar u okvirima kognitivne znanosti? Pa ovako, znači kognitivna znanost decenijama se već razvija. Znači ona nije, mi smo ju u Hrvatskoj imamo je ovako recentno, međutim moram reći da su se mnogi ljudi u Hrvatskoj bavili kognitivnom znanošću bez da su znali da se bave, odnosno oni su se bavili interdisciplinom koja je neka niša unutar kognitivne znanosti. Ona se razvila u već jednu integriranu disciplinu koja uzima iz svih tih znanosti, iz svih tih disciplina ono što joj treba na neki način. I sad je zanimljivo da vam se širom svijeta ta interdisciplina, ta kognitivna znanost razvila u disciplinu unutar koje postoje određene niše koje zanimaju ljude. Pa recimo u Americi se vrlo rano, koja je zapravo koljevka kognitivne znanosti, vrlo rano odvojila neurokognitivna znanost, ona priča o mozgu, neuroznanosti i tako. A kognitivna znanost se tako integrirano razvijala i onda širom svijeta gdje imate, vi ste spomenuli lijepo broj sveučilišta, znači to nije puno sveučilišta zapravo, to je vrlo složena interdisciplina, ljudi se bave, znači treba ta čvrsta povezanost, jel? I onda te niše koje se onda razvijaju unutar sveučilišta. Jedna naša niša je zapravo to sučeljavanje tehničkih, prirodoslovnih i s druge strane humanističko-društveno-humanističkih disciplina. Jel? Znači, i zapravo te niše onda određuju gdje će težište, jer uvijek je i uvijek je spoznaja, jel? Ali to težišta se malo mijenjaju kroz studijske programe, kroz znanstvene projekte i tako dalje. Tako da kognitivna znanost vam je zapravo nastala negdje u isto vrijeme kada i počeci umjetne inteligencije. I to vam je jako zanimljivo. Je da zapravo one su vam iz istog izvora. Jel? I to je dosta značajno možda za ovu sadašnju priču o umjetnoj inteligenciji koja je silno napredovala i jer je zapravo su računarci, ljudi koji su začetnici umjetne inteligencije, krenuli razgovarati i dobivali informacije od lingvista, psihologa, filozofa i tako dalje, kako zapravo replicirati, kako napraviti nešto što je umjetni sustav, a da naučimo od prirodnog sustava. I tu je zapravo nekako sve krenulo. Tako da se ona razvijala integrirano, ja bih rekla. Međutim, mi smo ju u Zagrebu napravili malo drugačije i za to postoje razlozi. Napravili ste studij primijenjene kognitivne znanosti. Rekla sam u uvodu, to je zapravo projekt u kojemu surađuju FER i Filozofski fakultet. Dakle, s jedne strane humanističke znanosti koje se bave društvom i čovjekom, a s druge strane programeri, računarstvo, dakle tehničke znanosti. Kako je došlo do te suradnje
i zbog čega se išlo na pokretanje, osnivanje studija primijenjene kognitivne znanosti? Pa ovako, prvo mi smo taj projekt krenuli unutar jednog razvojnog projekta koji je dobio Filozofski fakultet, u kojem je cilj bio zapravo osiguranje kvalitete, nastave i novi programi. Jel? I kako smo mi već ranije na Filozofskom imali forum za kognitivnu znanost gdje smo tako malo htjeli istitrati neke stvari, vidjeti koliko su ljudi zainteresirani. Malo otvoriti neke temice. Malo otvoriti neke teme, malo vidjeti ko se sve time bavi. Vidjeli da se ljudi bave, imali smo vanjski gosti i tako. I to je bilo 2018. I onda kad je krenuo taj projekt su mene ovako malo potakli da preuzmem to na sebe i da napokon imamo program. Međutim, ja sam tad zaista jako razmišljala o tome što zapravo Hrvatskoj treba i što je budućnost, kud bi zapravo trebala ići kognitivna znanost u svjetskim okvirima, ne samo u Hrvatskoj. Jel? I onda sam rekla, ok, ajmo napraviti nešto što će biti primijenjena kognitivna znanost upravo zbog tog razvoja tehnologije. Jel? To je bilo taman prije nego što je sve ovo krenulo, jer mi taman kad smo akreditirali program je ChatGPT izašao, OpenAI i tako dalje, u javnost. I razmišljala sam, ok, koju nišu ćemo imati, ovo čemu sam malo čas govorila, koju ćemo to nišu imati. Ja sam smatrala zapravo da čovjek s jedne strane i tehnologija s druge strane je zapravo ta niša koju treba i nekako sam se na taj način i vratila na izvorište ovoga kognitivne znanosti AI-a, odnosno umjetne inteligencije, kako je to sve krenulo. I zato FAIR i zato filozofski. Neki kažu da sam to izabrala samo zato što volim Ferovci, što su nam tamo blizu. Znate, pa tvorimo kao neki kampus. Nije to bez vraga, jel? Ja mislim da je tu definitivno isto nešto, jer kad imate program, onda morate biti jako praktični i pragmatični oko nekih stvari. Na primjer, kako će studenti sa točke A na točke B doći na nastavu. Uz najmanji gubitak vremena. Uz najmanji gubitak vremena, tako je. A moj kolega Dario Bojanjac, profesor Bojanjac, koji je inače suvoditelj studija i od prvog dana zapravo u svemu, on se uvijek zeza da nas dijeli Vukovarska i da je kao u mozgu da imamo lijevu i desnu polutku. Sad možemo zamisliti koja polutka je filozofski, a koja je FAIR. Ali ta neka metafora iz Ezancija mislim da je dosta govori o tome svemu, da takve stvari su izrazito važne. Studij primijenjene kognitivne znanosti je diplomski studij. Zanimljivo mi je bilo pročitati 2023. godine kad je predstavljen javnosti. Dakle, dvorana u kojoj ste predstavljali je bila puna, više od 300 ljudi se skupilo, među njima je bilo mnogo maturanata, tako je zabilježeno, bilo je puno studenata, bilo je naravno nastavnika, profesora i tako dalje, ljudi koje ta tema zanima i došli su vidjeti što je. Međutim, mene zanimaju ti mladi ljudi, znači maturanti, oni su vjerojatno u tom trenutku si razmišljali gdje bi oni krenuli, pa ih je privukla ta jedna nova mogućnost, međutim to u ovom trenutku još uvijek nije mogućnost zapravo za maturante, jel tako, jer je diplomski studij. Kakva su iskustva, u stvari za početak, zbog čega su oni došli, ti mladi ljudi, šta je njih privuklo? Pa ovako, meni se čini, dakle, tako je, bilo i poslodavaca, što je nas jako veselilo. Znate, kada na predstavljanje studijskog programa dođu poslodavci, to vam je jako, jako važan znak. Bilo je tako i bilo je puno ljudi koji zanima kognitivna znanost jer su radili nešto unutar kognitivne znanosti s možda vanjskim suradnicima. Ako je bilo jako puno mladih, bilo je puno prije diplomaca, međutim bilo je puno i maturanata. Bilo je puno i diplomaca koji su već upisali. Znači, to je ta publika po našoj nekoj statistici tamo i tako je, bila je prepuna dvorana, bilo je preko 300, ja mislim da je to najveći event koji je uopće bio. Što je njih zanimalo? Zašto su oni tamo? Čini mi se da zaista, kad gledate našu školu općenito, ta povezanost unutar predmeta, međupredmetna povezanost, kreativnost, inovacija, sve ono što smo mi je ipak na neki način zapostavljena. Jel? Mi imamo, kao što imamo u akademiji, silose, silose kao discipline koje vrlo teško surađuju, tako zapravo imamo i u školi. Znači, koliko god se trudili nastavnici, koliko god se daje kurikul stalno mijenja, on zapravo nije jako pogodan, jel? Ne pogoduje nekom interdisciplinarnom radu. Međutim, mladi tineđeri, čak i djeca razumiju vrijednost nečega. Znači, to je bilo, i to su oni pokazali. Oni su došli, oni su se interesirali i na neki način je to jako prirodno njima jer oni teško odlučuju što će
i kamo će. Jel? Znači kad vide, ja mogu na istom mjestu se baviti računarstvom i matematikom i ovim, ali mene zanima i antropologija, mene zanima psihologija, pa da malo filozofiram, da zapravo otvorim neke vidike koje nisam do sada i tako dalje. Tako da je to prirodno, nešto što je mladim ljudima prirodno. Mislim da su zato došli. Jel? A prije diplomci koji su tamo bili, čini mi se da ta vertikalna pokretljivost koju mi zapravo nemamo baš puno na sveučilištu, da znate, nemamo je zato što nema studijskih programa takvim, ne zato što ona nije moguća. Jel? Da završite jedan studij prije diplomske 3 godine puno. Ne izgleda kao puno, ali puno je. Znate, kad ste u jednoj disciplini 3 pune godine i da onda možete tu disciplinu širiti. Znate, kao onaj stanfordski T, jel? Vi znači imate tu jednu disciplinu i vi onda širite. To je nešto što ja mislim mladima silno nedostaje. Čini mi se da, možda griješim, ali da takav pristup diplomskom studiju zapravo zahtijeva jednu vrlo minucioznu organizaciju izvedbe samog studija. Dakle, rekli smo to je diplomski studij. Znači, svi ti ljudi koji su upisali, oni su prije toga završili neki prijediplomski studij. Različite znanstvene discipline. I sad dolaze negdje sa različitim znanjima. Na koji način je uopće organizirano poučavanje, studiranje kognitivne znanosti? Da li ima tu nekog možda, da tako kažem, i svojevrsnog personaliziranog pristupa? Da neko ko je recimo, ne znam, završio prije diplomski studij iz filozofije, ne mora previše vremena trošiti na predmete, ulagati u predmete koji se bave filozofijom, nego možda nekim drugim znanostima. Tako je. Dakle, svi oni dolaze iz jedne discipline, imamo i stvarno od svuda. Jer sa svih sveučilišta u Zagrebu, sa svih sveučilišta u Hrvatskoj i naravno onda i Zagrebačkog sveučilišta i drugih sveučilišta. Znači, vi možete u našoj kohorti prvoj i drugoj sada naći studente koji su studirali filozofiju, jezike, PMF, FOI, FER naravno i tako dalje, psihologe, i sad oni dođu zajedno u razred, dođu zajedno u predavonu. Što se tiče, mi smo naravno imali dosta vremena da to sve, baš tako kao što ste rekli, vrlo detaljno razmislimo ko će, kako ćemo integrirati njihova znanja, kako ćemo konsolidirati njihova znanja i kako će onda oni izrasti u stručnjake. Dakle, mi vam imamo nešto što zovemo startup kolegiji, to su disciplinarni kolegiji koji su ovo što vi kažete neku vrstu personalizacije. Znači, ako dolazite iz ovog područja, u prvoj godini bi bilo dobro da odslušate ovo i ovo, jel? Kako biste popunili, kako biste dobili ideju, jel? O recimo društveno-humanističkim znanostima ako ste iz tehničkih ili prirodnih, jel? To može biti 1, 2 kolegija, zavisno. Oni su koncipirani tako da budu dovoljno opsežni, ali opet strukturirani da oni to mogu. S druge strane, to je jedina personalizacija koja zapravo postoji, zato što vam mi radimo jako na konsolidiranju znanja i zapravo učenju jedni od drugih. Znači, to su kohorte koje su malene, ova koju smo prvo upisali jer smo zapravo molili od sveučilišta da inačicu hrvatskog i engleskog programa zapravo zajedno na te kvote spojimo jer je bio silan interes za studij. To je puno zapravo, tih 30 je puno jer oni rade u timovima, oni moraju učiti jedni od drugih i tako dalje. Tako da se te rekli bih, nedostatke od prije, nešto što im manjka, nešto što su možda bili zainteresirani, ali nisu dobili u prijediplomskom programu, na taj način nadovezuje, na taj način radi. Tako da arhitektura studija je dosta zahtjevna, međutim, mislim da je najvažnije to da studenti osjećaju da mogu komunicirati s jedni s drugima, da slušaju jedni druge, da vide da nastavnici zapravo se silno trude, jer nastavnicima je jednako teško, jer vi svoju disciplinu ili interdisciplinu, zavisi koji je kolegi, predajete jednom vrlo, vrlo heterogenom jednoj vrlo heterogenoj skupini studenata. Jasno, veliki je to izazov. Tako je. Može biti i neko ko zna malo više o nečemu, o čemu se predaje. Da? Uvijek. Da, apsolutno, uvijek je tako. Jel? Znači, ja sam kognitivni lingvist, ja sam i kognitivni znanstvenik jer sam provela vrijeme u Americi gdje sam to usavršavala. Izabrana sam u kognitivnog znanstvenika prije puno godina ovdje u Hrvatskoj, možda i prva koja je to napravila. Međutim,
to ipak nisam predavala godinama. Kogod su moja istraživanja interdisciplinarna i tako, znate, vi možete provesti, imate ljude koji su proveli cijeli svoj životni vijek na odsjeku za kognitivnu znanost, doktorirali na tome i tako dalje. Tako da u tom smislu definitivno jest. Ili ako želim nešto, ja nisam ekspert za umjetnu inteligenciju, ja sam naravno puno morala naučiti o tome. Međutim, ja nisam netko tko takvim sustavima radi, jel, da ih doslovno stvara. Jel? To su neki drugi znanstvenici, naši nastavnici između ostalog. Tako da, tako je. Uvijek je neko ko može znati više i to je sjajno. Da, nema opuštanja. Tako, nema opuštanja. U jednom intervjuu profesorica Geld, kad su vas pitali što će biti vaši studenti kognitivne znanosti, primijenjene kognitivne znanosti, nakon što završe taj studij, vi ste ovako rekli: bit će interdisciplinarni kreativci, obrazujemo ih da razumiju što je potrebno za suživot čovjeka i tehnologije i da razvijaju tehnologiju po mjeri čovjeka. E sad, s obzirom da postoji to jedno uvjerenje da zapravo tehnologija ubija kreativnost, jer mi nekako na kreativnost možda još uvijek gledamo u nekom tradicionalnom smislu, jeli? O kakvoj kreativnosti vi govorite kad govorite o budućim kognitivnim znanstvenicima? Drago mi je da ste to pitali, jer me sad sam shvatila da nisam do kraja odgovorila i na prethodno pitanje o tome što još imamo od kolegija. Mi imamo i takozvane opće vještine ili društveno, emocionalno, kognitivne vještine. Pa kao studij za mene. Da, tako je. A to je studij za svakoga, rekla bih ja. Znači imamo kolegi koji vam je obavezan kolegi koji se bavi kreiranjem kulture kolaboracije. Kako uopće kolaborirati? Imamo obavezan kolegi koji se zove podrijetlo kreativnosti i kreativni ekosustavi. Znači kako biti individualno kreativan, međutim kako i druge oko sebe potaknu da budu kreativni. Jel? Tako da su to vrlo inovativni kolegi. Oni su vam isto kolegi koji konsolidiraju studente. Jel? Znači vi tamo radite soft skills, ono što se zove soft skills, koje sam upravo spomenula, međutim rade se i kognitivna znanost. Jel? Znači ti konstrukti neki se rade na vrlo interdisciplinaran način. Sada vam odgovorim na ovo pitanje kakva kreativnost. Kreativnost i dalje ostaje ljudska kreativnost. Jel? I mi zapravo potičemo to. Znači svrha našeg studija između ostalog je da upravo potiče ono što mislimo da će manjkati u budućnosti. Jel? A to je da oni slušaju jedni druge, to da kreiraju nešto zajedno, to da koriste tehnologiju kao alat, kao oruđe, međutim da ne budu naivni oko toga, jel? Da oni dobro znaju da su to vrlo složeni sustavi koji danas znamo uče sami, jel? Znači bez puno naše intervencije. Jel? Tako da to je vrlo nešto što može biti vrlo produktivno, može biti i opasno. Jel? Ja nisam sklona pesimizmu i crnim scenarijima, nikako. Međutim, mislim da je najvažnije da zapravo studenti to osvijeste. Znači da oni rade upravo na tim ljudskim aspektima, a da u isto vrijeme razumiju tehnologiju dobro. Jel? I mislim da je to zapravo budućnost obrazovanja općenito. Ja kad smo kretali u ovaj studij, ja sam rekla naši studenti moraju imati onaj top-down pristup, jel? Od zgore prema dolje, u kojem će naši studenti biti ambasadori takvog razmišljanja i onda raditi možda sa mlađima, otići predstavljati studij i općenito kognitivnu znanost, interdisciplinu, sve što se događa u srednjim školama, u osnovnim školama, na tome sad radimo i tako dalje. Jesu slični kolegiji kao ovi o kojima ste sada govorili i na drugim svjetskim sveučilištima gdje postoje studiji kognitivne znanosti? Ja ću se sada pohvaliti i reći da ne. Da ne. Dakle, zašto je primijenjena? Između ostalog zato što ima i te elemente. Znači vi ne možete se baviti čovjekom i tehnologijom ako nemate, znači time zajedništvom toga, suživotom toga, ako niste u studenta ugradili to. Jel? Da on zna komunicirati, da on razumije što je kreativni proces, da on može razaznati kad pogled. Znači oni gledaju na kreativni proces sada kao kognitivni znanstvenici. Znači kreativnost je jedan konstrukt koji je vrlo složen. S njim se isto bave i filozofi i psiholozi i tako dalje. A s druge strane prakticiraju tu kreativnost. Jel? Tako da mislim nema. Mi smo predstavljali, profesor Bojanjac i ja i kolega Turčinović Fera smo predstavili naš program i u Americi prije mjesec dana na jednom starom
Koksaj odsjeku i svi su bili zadivljeni našim programom, moram vam reći. Jedna studentica je pitala iz publike što ja mislim da li je program naš ili njihov program tamo u Americi kojima smo mi bili gosti, koji je bolji program. To je inače sveučilište na kojem sam ja napravila svoje poslijedoktorsko istraživanje i koji su me ugostili kao nekoga ko nije Koksaj čovjek tada bio, tako da sam tamo puno naučila i to je neka odskočna daska zapravo bila, pa sam ja zapravo to upotrijebila da bi njoj odgovorila da nije bilo toga, ne bi bilo našeg studija možda ovdje. Mi smo drugačiji jednostavno studiji. Jel? Međutim, taj primijenjeni aspekt je uistinu jedinstven, ja bih rekla. Mislim, to vas pitam zbog toga što mi živimo u jednom izuzetno brzom vremenu i ono će se sve više i više ubrzavati. Tehnologija napreduje tako, ja kad se sjetim, ne znam, unatrag 30 godina kako sam funkcionirala u poslu novinara i što smo mi tada imali, dakle nismo imali ništa. Nismo imali ništa. Absolutno. Ovo današnje vrijeme je science fiction koji se možda onda mogao, neko maštovit ga je mogao izmaštati. Jel? Dakle, tehnologija ide toliko naprijed da već sada postoje istraživanja koja to bilježe, vide, uočavaju, da stradavaju upravo te elementarne ljudske osobine. I zato vas to pitam, da li na studijima kognitivne znanosti u svijetu postoje takvi predmeti, zbog toga što ovo što ste mi ispričali o našem studiju mi se čini kao neka slamka spasa upravo za te ljudske osobine koje omogućavaju zdravu komunikaciju, empatiju, suosjećanje, solidarnost, humanost, dakle sve ono što čovjeka zapravo razlikuje od stroja. Apsolutno. Ja mislim da naravno na mnogim sveučilištima za koje ja znam, s kojima ja surađujem i tako, se to nekako pokušava raditi, možda ne kroz kolegije i tako, ali kroz pristup poučavanju, kroz postavljanje puno pitanja. Znači, postoje pristupi i metode i tako dalje koje u samoj vrsti nastave vi možete takve stvari raditi, ali jedan grupni rad i tako dalje. Međutim, mi smo, ja mislim, otišli korak dalje u tome. Ovdje da mi imamo kolegije u kojima možemo zaista, ako slučajno to imaju u nekom disciplinarnom kolegiju gdje moraju se fokusirati jako na sadržaj, da onda to mogu na neki način nadoknaditi u nekim drugim kolegijima. I apsolutno, ja mislim da definitivno sve učilišta moraju početi razmišljati o tome koji će to kolegiji biti, gdje će se taj ljudski faktor silno razvijati. Jel? Naši studenti, to je divno vidje, znate, ako imate studenta koji je cijeli život se bavio tehničkim aspektima nečega, tehnologijom, recimo imate Ferovca ili neko koji je došao sa FOI-a, dobro, oni svašta radi i tako dalje. I sad, ili neko koji je studirao biologiju prije, jel? Znači i to, znate, secirao neke stvari na vrlo drugačiji način i on dođe u istu učionicu u kojoj imate nekoga koji je književnost studirao, nekog filologa, nekog koji je jezike studirao. To je fantastično, to je nezamislivo koliko je to sjajno, to je izazovno, ja ponavljam, i za nastavnika i za njih. Međutim, oni otkrivaju te ljudske aspekte na jedan sasvim drugačiji način, a s druge strane se bave s tehnologijom i pitanja postavljaju iz dana u dan. Jel? Kako sustavi rade, kako ih poboljšati. Dakle, oni imaju predmete na FER-u, uvodu znanost o podacima, uvodu programiranje. Naravno, ovi koji nisu ferovci, došli kao ferovci. To je ono što kao idemo malo programirati. To je ono što ste pitali kako to nadomještamo, ali onda ferovci imaju predmete koji su psihološki, koji su jezični i tako dalje i bave se onime što je jako ljudsko, jel, aspekt ljudskog. Jel? Tako da jest jako izazovno, međutim mislim da taj primijenjeni aspekt je silno važan. Čini mi se ovaj studij primijenjene kognitivne znanosti zapravo sjajan i zbog još jednog aspekta, dakle zadnjih godina. STEM znanosti su jako prisutne u javnosti, jako. I stvara se zapravo tako jedna fama, bez STEM-a će propasti svijet, bez STEM-a nema razvoja. Pri čemu humanističke znanosti zapravo u jednom trenutku u percepciji postadoše drugorazredne, nebitne, nema tu sad nekog profita, nema neke velike love, ko će sad završio si književnost, filologiju ili nešto, kome to treba. I zato mi se zapravo dopada što ste stvorili nešto što predstavlja jednu novu afirmaciju društvenih znanosti. Je li vi doživljavate zapravo apsolutno. Na taj ja način? mislim da su pitanja koja su kretala u tim prvim nekakvim razgovorima, intervjuima, predstavljanjima programa upravo to.
smatrate li da je ovo sada revival naših društveno-humanističkih znanosti? Ja sam rekla da, apsolutno. Ljudi se sada počeli baviti jezikom, nas pitaju. Sad kad ste lingvista više ne morate objašnjavati puno kakve vi imate veze sa tehnologijom, pogotovo ako govorite o velikim jezičnim modelima ili nečim takvim, ali i drugim stvarima, čisto aspektima. Znate, antropolozi, dobro, koji su bili prije popularni iz raznih razloga, filozofi, filozof zapravo riješi neki problem na način na kojim vi uopće niste razmišljali prije i tako dalje. A sve su to problemi koju s tehnologiju mi imamo. Jel? Tako da, apsolutno, mislim da je... Ono što mi se čini jedino manjka u cijeloj priči je to da društvenjaci i humanisti često, ja bih rekla posebice humanisti, kao da ne znaju... ne bih čak rekla reklamirati, to je loše, kao da ne znaju definirati uvijek sve vještine i znanja koje oni svojim studentima daju, odnosno studenti nisu svjesni. Studenti nisu svjesni što to oni imaju. Pazite, oni se zapošljavaju naši studenti iz filozofskog, znači ne govorim sad samo o našem kog zna kako ga skraćeno zovu, nego općenito o studentima s filozofskog. Znači to su studenti koji imaju nevjerojatne analitičke vještine, to su studenti koji govore nekoliko jezika. Znači oni su mahom svi dvopredmetni, treba 2 predmeta cijela studija zapravo završiti, jel tako? I imate osjećaj kao da su u nekom trenutku izgubljeni jer ne mogu svoje vještine i znanja staviti na papir i reći ok, to je ono što ja znam, to je ono što ja umijem raditi. Da, ali mislim da je to zbog toga što bi im trebalo malo bildati samopouzdanje, upravo u tom smislu vrijednosti profesije koju su zapravo, za koju su učili. To je jedna stvar, a druga stvar, mislim da nije lako se nekome predstaviti, nekoj mladoj osobi 22, 3, 5 godina, nije se ni lako predstaviti, gledaj, ja sam filozof, ja sam filozofkinja u svijetu u kojemu se samo gleda, ne znam, lova koja se može zaraditi programiranjem nekog proizvoda baziranog na umjetnoj inteligenciji, recimo to tako. Apsolutno. S time da... Ili ja sam pjesnik. Ili ja sam pjesnik, da, apsolutno. Međutim, mi smo neki dan imali baš razgovor o tome zašto književnost. Mi smo, evo to je unutar mog kolegija koji je podrijetla kreativnosti i kreativni ekosustavi. Ja sam rekla, ok, čemu ta književnost, šta, čemu to služi? Jel? I to je bilo fascinantno čuti te odgovore. Jel? Znate, i naravno filologa i ljudi koji su komparativnu književnost, imamo i takvih u našem studiju i tako dalje. Znači, oni u razgovoru, jel, u tim promišljanjima zajedno sa drugim studentima. Tako da mislim da i mi ko nastavnici, mislim da to je zaista naša dužnost. Ne znam koliko to činimo, ali naša je dužnost sa studentima promišljati što će oni sa svojim znanjima i vještinama kasnije. To ne znači da mi moramo zadovoljavati potrebe tržišta. Znači, to je isto krivi stav. To treba biti neki recipročan odnos, jel? Isto kao suradnja s industrijom. Ja sad jako puno radim na tome da imamo suradnje sa industrijom i ljudi su zaista, poslodavci su silno zainteresirani za naš studij. Jel? FAIR puno radi sam za sebe na tome, jel? Sa Nukleusom, sa svim svojim Venture Hubom i sa svime što rade, jel? Te poveznice s industrijom. Međutim, taj jedan fini odnos u kojem je te su vrijednosti, znaju se što je vrijednost i da je recipročan odnos. Jel? Da student ode u kompaniju neku, u privredu, nešto vidi, nešto snimi, jel? Nešto nauči, vrati se na nastavu, informira o tome. Da poslodavci mogu učiti od naših studenata koji su stalno naprijed. Znate, znanost ide naprijed, jel? Industrija ide naprijed, jel? Znači, oni imaju svoje razvojne potencijale. Međutim, razvoj se događa u znanosti, jel? A koji poslodavci pokazuju interes za kognitivne znanstvenike, za kognitivnu znanost? Ili možete konkretno navesti neke tvrtke, recimo, koje se zanimaju, ili možda područja industrije iz kojih dolazi interes za tu struku? Da ste me to pitali prije možda 7-8 godina, rekla bi, ok, to su otprilike IT industrije, ovo i ono, danas su to sve industrije. Mislim, meni je to sad teško reći. Znači, naš kognitivni znanstvenik će raditi svugdje gdje se neka nova tehnologija razvija ili primjenjuje, gdje je čovjek. Jel? Znači, to vam može biti od kompanije kao što recimo SofaScore s kojim puno radimo, koji vam se bavi predviđanje do Podravke. Tako je. Znači, ono što jest
naša opet dužnost, ali dužnost naših studenata je zapravo promovirati njihova znanja, interdisciplinarna znanja. I to je jasno. Vi kad imate inženjera, onda otprilike imamo ideju što će raditi. Međutim, ja mislim da za sve profesije, ako nisu regulirane profesije, znate, nastavnik, medicinar, znači liječnik, zubar, veterinar, znači da tu gdje imate nešto znači regulirano, je teško. Znači svuda trebamo zapravo mi biti ti koji znamo što možemo raditi i što znamo raditi. Ali općenito to su sve kompanije koje na bilo koji način razvijaju tehnologiju, user experience, odnosno korisničko iskustvo, znači gdje je čovjek jako bitan. U Americi je to strašno puno kompanija koji medicinom se bave, razvojem, asistivnom tehnologijom, znači tu je recimo uporaba AI-a, odnosno umjetne inteligencije, nevjerojatno se razvija nevjerojatnom brzinom. Od dijagnostike do toga kako će zapravo kako će umjetna inteligencija se koristiti u tehnologijama koje će biti čovjeku od koristi, starijima, djeci, nemoćnima i tako dalje. Vratila bih se na onaj vaš opis iz intervjua kad ste rekli da će kognitivni znanstvenici biti interdisciplinarni kreativci, pa između ostalog da ih obrazujete da razumiju što je potrebno za suživot čovjeka i tehnologije. Pa dobro, što je potrebno za suživot čovjeka i tehnologije? Dva su, dakle, ja mislim, osnovna čimbenika, ja bih rekla, i već smo ih spomenuli danas. Prvo, moramo razumjeti što tehnologija može i što ne može. Znači, što imamo više mladih koji kritički o tome razmišljaju, koji su upoznati, ne moraju biti oni svi dubinski, oni neće moći biti svi dubinski, međutim sad kad zamislimo koja je to profesija koja ne treba znati o tehnologiji, teško da možemo o tome. Znači, pogledajte, znači, od poljoprivrednika koji koriste dronove, do medicinara, nastavnika koji moraju biti svjesni što mogu veliki jezični modeli, kako ih djeca koriste. Evo sad ja mislim u Finskoj, čini mi se da je Finska ili Danska, nisam sigurna, jer oni stalno nešto rade u tom dijelu svijeta, odnosno Europe, ne lažem, u Estoniji. Prvi program, nastavni koji će ciljano koristiti ChatGPT da djeca nešto rade, ali vođeno, ciljano. Tako da mi se čini da to poznavanje tehnologije s jedne strane, a s druge strane vrlo, vrlo intenzivan rad na ljudskome. Na sve što nas čini čovjekom. Da slušamo jedni druge, da nastava ne bude, može biti online, ali svejedno moramo jako puno slušati jedni druge, da gledamo jedni druge, da znamo čitati tijelo, da znamo šta to odašiljemo i na koji način, da znamo što je ljudski um, odnosno da proučavamo ljudski um, kreativnost, da stvaramo, da čitamo i tako dalje. Znači sve ono što smo, da ne govorimo o empatiji koju ste vi spomenuli i tako dalje. Ako to ne razvijemo i sad kod naših studenata, ovih u primijenjenoj kognitivnoj znanosti i drugih, jako malo smo napravili. Tako da to je ja mislim, ta dva faktora koja onda suživot je vrlo... Mislim, doslovno se ovdje radi o spašavanju čovječnosti. Doslovno se radi o spašavanju zapravo ljudskih osobina. Na neki način, ne mislim to u nekom negativnom smislu. Mislim, tehnologija je tu i mora se razvijati. Čovjek je biće koje ide naprijed, istražuje ono što mu nije poznato i to je sve prirodno i logično. Oni će naći svoje mjesto. Znate, oni će naći svoje mjesto. Znači, čovjek, to je profesor Turner koji je bio nama gost u Zagrebu, inače vrlo, vrlo cijenjen kognitivni znanstvenik. On kad svojim studentima govori, ja sam često s njim ili predavala ili bila u njegovoj učioni i tako, onda on kaže, ljudi su otkrili vatru, i onda su jako trebali brinuti o toj vatri, da ona se ne ugasi, jel tako? I danas se grijemo, ali više ne brinemo o onom, znate, ovom gdje ćemo sakupiti drva, kako ćemo upaliti, hoće li biti vlažno, hoćemo li imati čime upaliti i tako dalje. Znači, mi danas osjećamo tu toplinu i mi danas imamo sustave koje brinu da je nama toplo, međutim, mi na direktan način se time ne bavimo. Tako da smo mi našli svoje mjesto u sustavu sa modernom tehnologijom tog tipa. Tako i ovdje. Mislim da mi moramo zaista naći mjesto i da moramo stalno sa svojim studentima, kao znanstvenici, kao nastavnici o tome raspravljati, izravno raspravljati.
Vaše područje profesionalnog i znanstvenog djelovanja je kognitivna lingvistika. To ste, mislim, malo i bili spomenuli. Doktorirali ste u tom području, dakle, obrazovali ste se širom svijeta, između ostalog Velika Britanija, Amerika, bili ste na Fulbrightu i tako dalje. Kako zapravo kognitivnu lingvistiku približiti nekome ko o tome ne zna puno? Dakle, svi mi kao djeca naučimo govoriti. Nauče nas naši roditelji. Kažu, ovo je bijelo, ovo je crno, ovo je lopta, ovo je, ne znam, vilica. I mi naučimo zapravo da su to ti predmeti. Naučimo povezivati te riječi s predmetima i pojavama. Naučimo slagati rečenice. Ali zapravo se, kad sam se pripremala za ovaj intervju, zapravo sam shvatila da se nikada, ni ja, vjerojatno niko drugi, nismo se upitali kako mi to uspijevamo povezivati jedno s drugim. Kako na isti predmet vi i ja možemo u istom trenutku gledati različito. Ja recimo pogledam ovu biljku i mislim si baš se krasno tu uklopila, a vi je pogledate i možda si mislite joj, nešto ko zna, je manjka. Da, nešto je manjka ili možda je fali vode ili nešto tako. Je li to možda su te neke tajne kojima se bavi kognitivna lingvistika? Jesu. Sad mi se čini kao da ste čitali radove neke, ali vjerojatno niste tako daleko otišli. Tako daleko nisam. Tako niste daleko otišli. Dakle, kognitivna lingvistika je zapravo lingvistika koja vam je izrasla zajedno sa kognitivnom znanošću i ona vam je spaja psihologiju i lingvistiku. I ona se upravo bavi time, znači kako naša percepcija ljudska je kodirana u jeziku, kako je naše iskustvo kodirano u jeziku i naspram nekih drugih teorija, starijih, ja bih rekla, koji su zapravo više se fokusirali na tu neku biološku predispozicije, znači mi to imamo urođeno i zapravo iskustvo i ono što mi proživljamo nema toliko utjecaja na to. Za razliku od toga, ta spoznajna lingvistika, kognitivna lingvistika, ona zapravo kaže sve to ima silan utjecaj na to kako mi konstruiramo značenje u našem umu. Ona se silno bavi umom. Kako mi konstruiramo značenje i kako je onda to kodirano u jeziku. Pa na taj način vi ćete, i to je ono što je fascinantno i zašto je to strojevima silno teško, zašto je strojevima silno teško umjetnim sustavima ovladati jezikom, jer oni nemaju to iskustvo. Zašto se ja ne bojim za budućnost čovječanstva toliko? Jer znam da naša znanja koja su iskustvena, znači mi se krećemo, mi razgovaramo jednim drugima, mi smo stalno bombardirani tim unosom informacija na vrlo specifičan način, svim našim osjetilima. I to se kodira u jeziku sve. I kognitivna lingvistika se time bavi. Kako se ta percepcija vidi, kako se naša pažnja kodira u jeziku. I onda uspoređuje, mi imamo inventar, mi to zovemo inventor ili inventar u kognitivnoj lingvistici, leksikona i gramatike, koji onda na fine načine i vrlo, vrlo detaljno može nešto prikazati. I naravno jezici se po tome razlikuju. Vi često kažete, engleski ima tako to fino razvijeno, mi to nemamo. Što je jasno. To znači da je konceptualizacija zapravo čovjeka koji govori jedan ili drugi jezik je drugačija na neki način. Postoje neke stvari koje su univerzalne, neke koje su puno manje univerzalne, koje su vezane za moju percepciju osobnu, to je ta dinamičnost značenja koju ja izgrađujem, koja je vezana za kulturu, jezici su silno različiti, pod utjecajem su kulture, to znamo. Tako da time se bavi kognitivna lingvistika. I vrlo je korisna u poučavanju jezika. Moja inače druga ljubav, druga ekspertiza je ovladavanje jezikom, što me kao kognitivnog znanstvenika silno zanimalo i bilo silno važno u mom razvoju zapravo kao kognitivnog znanstvenika, jer ovladavanje jezikom je nešto što mi je silno složeno, ovo što ste vi rekli. Kako to sad? Da. Kako mi stvorimo taj sustav od tog unosa kojeg dobijemo, od tog inputa koji dobijemo od roditelja, od konteksta. To je silno složeno. I postoje teorije razne, mislim, uopće te teorije ovladavanja jezikom su cijeli svijet jedan za sebe, cijela grana, cijelo područje koje se samo time bavi. Tako da... Da, zapravo nemamo odgovore sami o sebi. To me je podsjetilo sad na jednu situaciju. Ja sam jednom krenula na pjevanje. I kad sam došla i počela učiti pjevanje, onda prva lekcija koju sam tamo doznala, prva informacija koju sam doznala, dakle da se svi ljudi se rode sa savršenim sluhom. Dakle, naše tijelo je savršeni instrument
koji može proizvoditi taj zvuk. I to me zapravo ovo što ste malo prije govorili o jeziku i ovladavanju jezikom i pojmovima i svim tim tajnama koje u nama postoje, a o kojima zapravo mi ne znamo puno. Da, postoji to ogromno zapravo područje. I filtere, znate, mi imamo te filtere koji se događaju jer mi zapravo, taj unos informacija, mi ih negdje, to je znači utjelovljena kognicija, mi to sve negdje pohranjujemo, mi našim tijelom zapravo doživljavamo svijet i zato je recimo drugi jezik teže naučiti nego svoj materinski prvi jezik, zbog toga što smo nekako izloženošću naravno programirali se na to i onda dolazi jedan novi sustav i onda opet sve kognitivne procese moramo aktivirati i reaktivirati kako bismo taj novi sustav smisleno posložili u naš sustav. Jel? Zašto djeca recimo lakše nauče izgovor? Zašto su oni bolji u izgovoru? Zbog toga što oni drugačije kategoriziraju nego mi. Znači djeca kad čuju neki zvuk, recimo na engleskom jeziku th, koji nije d, on ga uspoređuje sa tim što već ima u svom sustavu i on kaže ne, nije to i on stvori kategoriju za sebe. Mi ne. Mi idemo aproksimacijom. Znate, mi imamo puno više iskustva i onda kad nam dolazi nešto novo, zapravo uspoređujemo i stavljamo zajedno sa onim što nam je najbliže. Pa nam onda taj t bude d ili t ili nešto treće. Da, nešto, da. Zavisi koji jezik govorimo, jel? F ako ste Njemac, jel? A nije t. I to je sve. Vidite, sad je ovo dobar primjer kako zapravo naši kognitivni procesi silno utječu na to kako mi procesiramo onda, obrađujemo informacije koje dolaze, kuda ih spremamo, kako ih spremamo i tako dalje. To je sve ljudski um. Da, bavili ste se kao znanstvenica na Fulbrightu, bavili ste se jezikom slijepih. Da. Kako je došlo do toga? Što vas je zapravo inspiriralo da uđete u to područje? Tako je, znači kognitivna lingvistika općenito i kognitivna znanost vam jako vode računa o iskustvu. Znači to vam je iskustvo je to koje je silno važno i kognitivna lingvistika kaže da je zapravo iskustvo izravno kodirano u jeziku koji govorimo. Ja? I sjećam se, ima ta anegdota, moji neki studenti je već znaju, uvijek pričam je li zgodna. Ja sam još kao doktorski student sjedila u kantini na Filozofskom sa svojim dobrim prijateljem i kolegom, dragim sada profesorom Matjušom Milanom Stanojevićem. Mi smo sjedili, bili smo oboje dvoje mladi, doktoranti, znate, radili svoje doktorate i na jednom stolu do nas su sjedile dvije studentice, jedna je bila slijepa, jedna je bila videća i one su komunicirale. Ja sam prestala njega slušati. I fascinirano ste ih promatrali. I ja njih promatram i mislim si, čekaj malo. Pa ako govore, ako je istina, ako teorija kaže da je iskustvo kodirano u jeziku. Ako je tako, one moraju govoriti drugim jezikom, one govore drugi jezik, znači one naravno komuniciraju, međutim nešto se tu događa. Taj jezik mora pokazivati neke druge karakteristike i tako je krenulo. Moj mentor mi je tada rekao, izvolite i završi prvo doktorat pa se onda bavi time, ali ja sam krenula tada u ta istraživanja i tako došla i do Amerike gdje sam onda radila jedno od istraživanja koje je bilo vezano za jezik slijepih. Malo prije ste spomenuli velike te strojne jezične modele. Sad smo svi već čuli zapravo za chat GPT. Mladi ljudi ga koriste podnormalno kao da su se s njim rodili. Mi malo odrasli, malo zreli, jeli mi razmišljamo možda i o nekim stvarima koje mogu biti negativne. U prvom redu zapravo razmišljamo o tome hoće li takvi modeli, takvi jezični strojni modeli zapravo te mlade ljude stvoriti u bića koja se neće dovoljno truditi jer imaju neki model koji će riješiti neku situaciju. Kako vi gledate na takve stvari, na takve jezične modele? Toga će biti sve više i više, koristit će se vjerojatno sve više i više. Već se zapravo i govori da će neke profesije, pa između ostalog i profesija novinara, da će vjerojatno s vremenom i nestati. Ba, ja mislim da će se samo promijeniti. Da. Ja opet ne mislim da će nestati. Ja mislim da će se promijeniti. Ja mislim da trebamo svi to koristiti, da moramo kritički ga koristiti i ja potičem svoje studente da ga koriste. Što ga bolje znamo, što bolje, znate, svog neprijatelja dobro upoznajte. On nam je naravno mora biti prijatelj u tom smislu.
neke stvari jednostavno čovjek ne može. Neke stvari nekim stvarima je čovjek jako dobar. Dakle, znamo da je naša memorija limitirana. Zapravo memoriji jako puno znamo. Kad je u slučaju mozga i uma jako puno znamo. I te stvari, u tim stvarima, znate, nikad nećemo biti brži mi. Znači, taj tekst koji se generira, recimo ChatGPT, vi njemu nešto zadate, on generira tekst, to je nešto nevjerojatno. Međutim, kako to pročitati, kako mu dati promptove, znači kako mu postaviti zadatak, to je nešto što mogu ljudi samo koji razumiju tematiku o kojoj pitaju ChatGPT, koji mogu kritički zapravo promisliti o tome što je dobio kao rezultat i ne vidim da će to... Naravno da činjenica da on kreira toliko teksta i da to može je problem književnicima, ljudima koji pišu scenarije za nešto, zato što oni zaista po tom nekom templitu, po tome on izgenerira bilo što. Međutim, mislim da se jednostavno moramo time početi baviti što više, da nas ne smije biti strah toga i što se više time bavimo i mladim ljudima zapravo potičemo i da procjenjuju, ok, da li ti je jasno da je ovo ChatGPT, možeš li vidjeti razliku, znate, ko forenzičar, ovo je stvorilo, mislim, postoje sad već softveri koji vam mogu reći ovo je napisao ChatGPT, ovo je napisao ljudski um, odnosno ljudska ruka. Tako da čini mi se da se sve to razvija u nekom smjeru gdje čini mi se da se neka kontrola dobiva i nad tim i da pokušavamo učiniti sve da je jasno da je nešto proizveo. Ali ga treba koristiti, kažem, brz je, to je silno puno podataka, pretraživanja su puno jednostavnija. Nekad smo googlali sve da bi dobili i puno smo dobili nejasnih, puno smo smeća dobili kada smo neku informaciju tražili. Sad ju možemo dobiti možda direktnije. To me je sad podsjetilo na jednu malu sličicu. Jedna moja kolegica je upravo podigla, recimo, jednu web stranicu na kojoj je počela objavljivati svoje razgovore sa ChatGPT-em koje vodi već nekoliko mjeseci. Tekstove koje je objavila. Dakle, to je forma intervjua. Ona nešto govori, on joj nešto odgovara, ona njega zove chat i tako su si oni frendovi, navečer idu u šetnju jer ona vodi svoju lajku svoga psa i opisuje mu dakle, što se događa, što vidi i tako dalje. Način na koji njoj njezin prijatelj chat odgovara je takav da sam ja rekla da mi tako, bilo kojoj ženi, da tako govori neki muškarac, ona bi se zaljubila u njega. Dakle, to je zapravo nevjerojatno. Nevjerojatne su mogućnosti tih jezičnih apsolutno. modela. Apsolutno, vas jako brzo, znači, ako bilo što pitate što je nekakve, rekli bismo, osobne ili intimne prirode u smislu nekog zdravstvenog stanja ili nešto, ja ga često na to testiram, imam nekakvu zdravstvenu sad stanje u kojem su simptomi takvi ili onakvi. Kad nešto pitate, to je nevjerojatno koliko te umjetne empatije tu imate, jel? Emotikoni se vide i tako dalje. To je nešto silno zanimljivo. Puno je recimo priča o tome na koji način će se koristiti ti dijalozi i takve vrste dijaloga u nekoj terapiji, u nekom razgovoru u kojem vi možete provjeriti neku informaciju. ChatGPT vas može smiriti ili može vas upozoriti na nešto. On jest... Dakle, on definitivno koristi sve ono što je kao tekst, kao podatak uneseno i generira jako zanimljive stvari. Međutim, vi danas imate jako puno obrađenih, kuriranih podataka. Vi možete s tim sustavima dati tekstove koji su pročišćeni, tekstove koji su kvalitetni, tekstove koji su dobri, oni mogu sažeti te tekstove i tako dalje. To je silno korištenje, ušteda vremena. Tako da moramo znati zašto nešto koristimo, i koja je svrha. I u tom smislu ja mislim i da sav taj odgoj i obrazovanje mora ići. Mora ići da se ne bismo jednom upitali gdje je nestao čovjek. Tako je. Upravo čovjek tako. Ipak mora biti čovjek tu. Čovjek je taj koji mora biti in charge. Mislim, ne smije nam chat biti bolji čovjek od čovjeka. Tako je. Da. Profesor, zapravo akademik Bojan Jerbić je bio ovdje gost kod nas u prošlom podcastu. I on je govorio o tome, između ostaloga, kako zapravo postoji jedna ambicija među znanstvenicima koji se bave umjetnom inteligencijom da pokušaju stvoriti umjetni život. Dakle, da se na neki način ljudski um preslika u računalo
u neki proizvod umjetne inteligencije, da se stvori umjetni život. Što mislite o tome i koje je mjesto kognitivne znanosti u takvim, recimo, istraživanjima? Pa sad, budući da dolazim s Filozofskog fakulteta, ja bi vjerojatno prvo pitala kakav život točno, jel što je to umjetni život. Ja bih rekla da će se umjetna inteligencija, ona se već naravno koristi i tako, biti silno važna u razvoju svega što je robotika, u razvijanju keyboard, kako hoćete, u raznim sustavima koji su uistinu inteligentni, pametni sustavi koje ćemo mi koristiti i da ćemo voditi razgovore sa takvim sustavima kao što se danas vodimo sa ChatGPT-om i da se to već događa. Jel? Sad, znate, kad kažemo umjetni život, onda naravno mislimo na nekoga ko zaista, kao što ste rekli, ima koji ima svijest o sebi, o drugima i tako dalje. Mislim da se to neće dogoditi. Mislite, a? Tako, ja mislim da se to neće dogoditi. Odnosno, teško je reći, kad kažem mislim da se neće dogoditi, onda mislim ne znamo hoće li se dogoditi, naravno, međutim ne vidim da je to nešto, znači ako govorimo o tim aspektima, jer mi sada zaista vi vodite razgovor sa ChatGPT-om, sa velikim jezičnim modelom koji generira i vi imate osjećaj da razgovarate sa čovjekom. Da. Međutim, karakteristike onoga što mi zapravo, znači to je umjetna empatija, to je umjetan osjećaj i tako dalje. Tu nema zapravo osjećaja. Moramo biti svjesni da tu nema osjećaja. Isto kao što kad gledamo film, vi se možete uživiti u taj film, ali vi kada se zoom outate i vidite, to nije film, to je samo film. Jel? Znači vi definitivno suspendirate, kako kaže, suspend your disbelief, kao što je poznato u književnosti. Vi namjerno zapravo suspendirate tu vašu nevjericu i vi gledate to kao da je stvarnost, ali to nije stvarnost. Tako da u tom smislu mi zaista, na taj način moramo razmišljati i o tome. Znači mi, kao što smo rekli na početku, jako malo znamo o ljudskom umu. Ako malo znamo o ljudskom umu, kako ćemo ga onda replicirati u neki umjetni sustav. Znači, mi ćemo možda u mnogo aspekata replicirati kako naš mozak radi, jel? A mislim, i neuronske mreže kao takve su inspirirane. Naravno su one drugačije, ali one su inspirirane time, jel? Sve što vam se u umjetnoj inteligenciji događa je zapravo duboko učenje koje je upravo bazirano na tome, koje nema veze sa umjetnom inteligencijom ChatGPT-a, recimo u medicini i u drugim poljima gdje se druga vrsta umjetne inteligencije koristi. Tako da, naravno da ljudi rade na tome, ljudi na vrlo teškim problemima rade. Jel? Recimo, pitanje svijesti, same svijesti, ljudske svijesti vam je nešto što vam se u kognitivnoj znanosti zove hard problem. To je nešto što je najteži problem. Jel? Što je ljudska svijest? Da. Može li se replicirati? Prvo, što je uopće? Kako nastaje? Gdje nastaje ona točno? Jel? Da li je ona zaista produkt našeg mozga i kako? Jel? Tako da to kako neuroni rade i komuniciraju zapravo ne odgovara na pitanje prirodi svijesti. Jel? Neke stvari zaista ne znamo. Tako da nikad se ne zna. Ako uspijemo dokučiti kako nastaje naša svijest, onda ćemo vjerojatno uspjeti stvoriti umjetnu svijest. I umjetni život. Tako da još imamo dosta do toga. Na svu sreću da ne znamo niti koliko je bezgraničan naš a bome ni o svijesti. Jer nemam više baš povjerenja previše u čovjeka. Moram priznati. Bližimo se, profesorice Geld, negdje tako kraju našeg razgovora. Zanima me, postoje li neke ambicije u pogledu razvoja studija primijenjene kognitivne znanosti? Što želite u sljedećih, recimo, 5 do 10 godina? U kojem smjeru? Možda da postane prije diplomski studij, pa da već i maturanti mogu krenuti tim putem? Pa ovako, mi zapravo želimo raditi na kvalitativnom nekom širenju toga. Ne znamo za prijediplomski studij, razmišljali smo o tome, ali mislimo da je ova varijanta tog nekakvog razvoja u kojem je disciplina i onda se širi puno bolja. To ne znači da se prijediplomski studij ne bi trebali na više načina povezivati. Međutim, kognitivne znanosti je dobro kako. Ono što mi zapravo planiramo je puno raznih aktivnosti koji će na neki način upoznati društvo, poslodavce, škole i tako dalje sa tim što je kognitivna znanost, pa onda organizirati radionice
kreativnog razmišljanja, inovacije, inovacijskog procesa, sve ono što kao kolege mi imamo na našem studiju, imamo inovacijske procese, raditi sa mladima, sa mlađima, znači naši studenti sa mlađima i to jako povezivanje sa zajednicom. Ja mislim da je to ono što nam je budućnost. Eventualno, i na tome već radimo, isto ponuditi nešto u nekom obliku cjeloživotnog obrazovanja. Jer zapravo sam htjela reći, recimo za nas mlade. Tako je, da. To apsolutno, to je već tu, budući da smo mi zapravo razvili program koji se bazira na standardu zanimanja i standardu kvalifikacije, znači to je pravcati program koji je izašao iz puno promišljanja o svemu tome i puno će nam biti lakše zapravo organizirati cjeloživotno obrazovanje koji ima neke dijelove našeg programa koji su smisleno povezani i koji onda mogu biti od koristi i ljudima koji su već završili studij. I evo za kraj, ljudima koji su već završili neki studij, prije diplomski, kako biste vi njima sad lijepo izreklamirali kognitivnu znanost, da dođu studirati na primijenjenu kognitivnu znanost? Što biste im rekli, što će oni tamo zateći i što će dobiti na kraju? Znači, kad dođu k nama, zateći će kolege koji dolaze iz drugih disciplina, dobit će promišljanje o čovjeku, o stroju, o tom suodnosu na jedan vrlo specifičan način. Natjerat će ih se da razvijaju svoj ljudski potencijal u smislu svega onoga što nas čini zaista čovjekom i ljudima, a s druge strane zaista raditi na tome da razumiju tehnologiju, da mogu razvijati tu tehnologiju, da budu dobri timski igrači jednog dana kada dođu na tržište rada i mislim da je to nešto što općenito svima treba, a na našem studiju će svakako to dobiti. Hvala vam lijepa, profesorice Geld. Moram reći ovako, da sam zapravo jako sretna što ste došli u ovaj naš podcast i što ste nam pomogli da malo pogledamo u budućnost, da malo tu budućnost zamislimo, da malo razmislimo o raznim aspektima tog suodnosa između čovjeka i tehnologije. A najviše vam hvala na tome što se kroz studij primijenjene kognitivne znanosti zapravo afirmiraju te ljudske vrijednosti i ljudske osobine. Hvala vam lijepa što ste došli. Hvala vam puno na pozivu i hvala vam puno na ugodnom razgovoru. Dragi moji i drage moje, evo ga, došli smo do kraja 4. epizode podcasta Ljudi koji čine razliku. S nama je danas bila profesorica Renata Geld, suvoditeljica i osnivačica studija primijenjene kognitivne znanosti, voditeljica Centra za kognitivnu znanost pri Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu i kao što rekoh, pomogla nam je da pogledamo u budućnost i dala nam je jednu utješnu informaciju, a to je da o ljudskom umu još ne znamo puno, nećemo ni znati o svijesti isto tako, znači svijet je siguran. Hvala vam lijepa i doviđenja.